Cześć, to jest Lena. Stara pilana. Liznec. Jaura. Cześć, to jest Lena. Vidio sam nove žičare voze, nema vjetra. A budem gore gdje je lijepi pogled na Zagreb stao. Pa možemo pogledat pogled na Zagreb. Onome kome je zlo od vožnje. Neka ne gleda. Ovaj dio Sljemena je poharal vjetar, kao što vidite. Iščupalo je drveće. Ako se čudite što ovako sjećam cestu, ova je jednosmjerna. Znači, na Sljeme idete gore i dole. Po drugoj strani. Javim se malo kasnije kad se popne malo više da je pogled ljepši. Još uvijek se penjamo prema Sljemenu. Inače, nekakvih 12 km ima od Zola gore. Do vrha cestom, tako nešto. Toplo je. Ovdje je 18 stupnjeva u šumi. Na suncu i više. Svjež zrak. U drugom videu pogledajte nastavak kad se popnemo gore gdje je pogled malo bolji.